This is your life. Enjoy that. Ja sam Alma Bakalović, živim u Tuzli. Bavim se izradom unikatnih radova. Love your life, it's so great. I'm a vegan. No more work, let's go play. Imam problema sa oštećenjem zubi i desni. Uzrokuju mi glavobolje, bolove, krvarenje desni. Sve se to pojavilo nakon poroda. Posle poroda morala sam paziti kako se fotografišem, da li su mi usta otvorena, kako ću se nasmijati, razgovarati. To je dosta uticalo na moje samopouzdanje. Poznavajući moj problem sa samopouzdanjem, prijateljice su odlučile da me prijave u komšijski makeover u Prima Dentu. Primili smo negdje oko 70 mailova. Izbor je bio izuzetno težak. Bila sam ponosna na sve vas što ste nam poslali te mailove. Jer sam shvatila da u stvari u Tuzli živi jako puno divnih žena koje nemaju puno financijskih mogućnosti, ali toliko puno rade za svoju okolinu. Vratili smo vjeru u dobrotu i samim tim sam ponosna na ovo što smo odlučili da uradimo. Nisam očekivala da ću biti izvučena za ovu nagradu. Radujem se ovom makeoveru, povratku osmijeha i naravno mog samopouzdanja. Konačno sam ja dočekala taj moment. Moji novi zubi, moj novi osmijeh. Emocije koje stvarno ne mogu da opišem. Presretna sam, prezadovoljna, zaista nemam riječi. Samopouzdanjem se definitivno odmah vratila jer sam se odmah počela smijati i gledati što više u ogledalu i naslikavati i selfije. Zaista sam presretna. Veliko hvala mojim prijateljicama koje su prolazile kroz ovaj moj slatki mali proces. Hvala dr. Cesani na komšijskom makeoveru i na podršci osoblju divnom koje je bilo tu za mene cijelo vrijeme. Veliko hvala od srca, volim vas puno.